Imam Hasan Šerif, koji je ranjen u srijedu ujutru rano ispred džamije u New Jerseyu u Sjedinjenim Američkim Državama, preminuo je u bolnici. Pucnjava se dogodila u 6 sati i 16 minuta ujutru ispred džamije Mohamed. Hasan Šerif bio je u svom vozilu kada je upucan više puta. Osumnjičeni za pucnjavu je na slobodi, a incident je i dalje pod istragom, rekla je Catherine Adams, glasnogovornica gradskog odjela za javnu sigurnost. Ona je dodala da niko nije priveden u vezi sa pucnjavom, te kako motiv ostaje nepoznat. Hasan Šerif je i ranije napadnut ispred džamije iz vatrenog oružja prije nekoliko mjeseci. U tom incidentu imam je otimao pištolj od osumnjičenog, koji je pobjegao i nije uhvaćen. Vlasti ističu kako okružni tužiteljski ured radi sa policijom i drugim agencijama na identificiranju osobe ili osoba odgovornih za ovaj nasilni čin u vrijeme kada su zločini protiv članova muslimanske zajednice u porastu. Znamo da bi čin oružanog nasilja mogao povećati zabrinutost, kazao je vršitelj dužnosti tužitelja okruga.